Blagajne stadiona Maksimir bilježili su jučer neviđenu gužvu. 10.000 ljudi pokušavalo je doći do čarobnog komadića papira. Kolona se protezala i preko 500 metara. Nažalost, nije riječ o nogometu. Ovi ljudi čekali su karte za koncert bijelog dugmeta, dok je utakmica Dinama i Zadra ponudila neki sasvim drugi ugođaj. U posljednji susret sezone akteri su ušli u revijalnom tonu. Doduše, to ne važi za Zadar, koji se potajno nadao pobjedi koja bi ga ostavila u prvoligaškom društvu. No Dinamo gostima nije dao ni miligram šanse i tako naplatio sve svoje višegodišnje frustracije i nesuglasice sa zadarskim klubom. Nakon 15 minuta zatišja u prvu je priliku došao Štrok, ali njegov udarac u korijen je skrenuo Vušković. Točno na sredini prvog poluvremena Modri su došli u vodstvo. Po lijevoj strani prošao je Eduardo da Silva, idealno ubacio za Bošnjaka koji iz blizine nije imao težak posao. Dinamov napad je proradio na kraju sezone, iako zbog ozljeda nisu mogli igrati Ljubojević i Zahora. Samo 3 minute kasnije nova promjena rezultata. Sad je Ivan Bošnjak prošao po lijevoj strani, očekivala se asistencija za Eduarda, ali Bošnjak je imao drugo rješenje. Za Dinamo dobro jer je na loptu natrčao Pranjić i to je bilo 2:0. I ono malo nade za Zadar ugašeno je u 32. minuti kad je crveni karton zbog udaranja Sedlovskog bez lopte zaradio Hrvatin Gudelj. Ni s 11 igrača gosti nisu mogli ništa, a s 10 još manje. Slijedi dvoboj letećih tvrđava s brojem 21 na dresu. U sudaru glavama Cesara i Bilavera deblji kraj izvlači Boštjan Cesar koji mora napustiti igru, zamijenio ga je Ješe. U 40. minuti slijedi još razloga za veselje Dinamovih navijača. Na rubu kaznenog prostora srušen je pokretljivi Bošnjak i to je nova prilika za modre pucače. Lopte je uzeo Mario Lučić, vratar Rogić nije se ni pomaknuo i to je bio prvi Lučićev prvenstveni gol u dresu Dinama, 3:0. I to nije sve. U 43. minuti Zurak je u kaznenom prostoru srušio da Silvu, a sudac Kovačić pokazao na bijelu točku. Loptu je uzeo Hrvoje Štrok i zakucao je u mrežu, velikih 4:0. Nakon toga u Maksimiru se više tuklo, a manje igralo. Najprije je da Silva prekršajem zaustavio Zuraka. Stvorila se velika gužva u kojoj su naročito borbeni bili Lučić i Jurjević. Svoju pravdu odlučio je podijeliti i vratar Tomislav Rogić, koji je dotrčao s gol linije i nasrnuo na Lučića te napucao loptom Eduarda. Epilog, a Rogiću crveni karton, da Silvi žuti, ostali ništa. Tako su gosti završili prvo poluvrijeme s 4 gola i 2 igrača manjka. Pritom nisu u 45 minuta uputili ni jedan udarac na vrata Vasilja. Nakon 2 isključenja gostiju, logičan potez Zvijezdana Cvjetkovića bilo je uvođenje još jednog napadača. Mladi Teo Kardom proveo je u igri samo 4 minute kad je poslao loptu u mrežu i to nakon centaršuta raspoloženog Pranjića. 3. Kardomov gol u ligi za ostanak. Zadarske nevolje sve su veće. U 8. minuti nastavka ozlijedio se Lojić. Budući da je trener Simunić već iskoristio 3 zamjene i ranije uveo Zurka, Mitrovića i golmana Subašića, to je još jedan čovjek manje, sad ih je na terenu 8. A u 55. minuti Dinamo koristi tu situaciju i novim pogodkom povisuje na 6:0. Da Silva je dodao do Pranjića, a ovaj proslijedio do Bošnjaka koji iz blizine postiže još jedan pogodak. Naslučuje se zadarska katastrofa velikih razmjera. Ubrzo slijedi nova promjena zadarskog brojčanog stanja. Za to se pobrinuo Josip Bilaver koji je dobio drugi žuti karton u 56. minuti nakon starta nad Lučićem. Zadrani sad jedva imaju momčad za mali nogomet. 11:7 zaista je teško igrati. Nisu protekle ni 3 minute kad je veliku brojčanu prednost iskoristio Bošnjak za 7:0. Iz arhiva smo već počeli vaditi najveće pobjede u HNL-u. Rekorder je Hajduk Radnik iz 1994. rezultat 10:0. I Zadrani su vidjeli što ih čeka. Josip Modrić isprovocirao je i 4. crveni karton. Nije se htio maknuti i omogućiti Dinamo izvođenje kornera, a već ranije imao je žuti. Situacija je bila jasna. Samo sa 6 igrača Zadar nije mogao nastaviti susret. Bila je to prva utakmica u povijesti Hrvatske lige koja je prekinuta zbog nedovoljnog broja igrača na terenu. Igralo se samo 62 minute. Zaista čudan i bizaran kraj.